Младенький люди. Съчувам нещо изпричате. За пример. Ali molim vas, neka se maknu mlađi gledatelji ispred ekrana, jer je prilično uznemiravajući. Ima ovdje jedan sredovječni bar iz Bosne, koji je snimio svoj vlastiti snošaj i poslao ga biskupu. Biskupu. Ajme, meni, a to ono nama govori. Joj, samo da nam imena ne spomene, Bože, pomozi. Imaju duća i žive kao normalni građani. Biskupu ste se snimali.